Dulje ćemo stav, sješćemo razgovarati, ali načelno, dakle, upravo evo na ovom traju što sam vam rekao. Mislim da je ljudski i uvijek i upozorite nas, nama je cilj u Domovinskom pokretu prema svakom čovjeku biti fair, bez obzira na background, stranački, nacionalni, spolni, bilo kakav drugi, profesionalni. Šancu mislimo da zaslužuje svako, ali naravno da vrlo pomno gledamo kako se ko ponaša i da imamo pravo komentirati da ovdje nije stvar pojedinca, nego sustava koji je loš, koji je koruptivan, koji je zločinačkog mentaliteta, o tom svjedoče pravomoćne presude, o tom svjedoče svakodnevne afere, o tom svjedoče ovi katastrofalni podaci o koji se Hrvatska neće godinama oporaviti i to je naprosto tako. A prije par dana nije bilo tako kada se podržava vlada, to je bili suzdržani. Ako ste za odlazak vlade, onda ne podržavate novu ministru. Jer ti isti pojedinci čine su. Dakle, i onda sam vam objasnio, a ponovit ću ponovno. Pojedinac kao pojedinac zaslužuje šansu. Ja nemam pravo, niti mislim da itko ima, dobro se ponaša i da je fair i korektan ako unaprijed osuđuje nekoga na neuspjeh. Možemo to misliti, možemo biti u pravu, ali nekome u startu otežavati situaciju zbog pripadnosti bilo čemu, za mene je to već ona granica totalitarnog prejudiciranja rješenja, iako svjestan duboko da su šanse za uspjeh otprilike kao da igramo lutriju. Ne mislite da vi isto tako onda dajete neku drugu pomoći, HDZ-u? Ne, jer ja ponovit ću, svake sekunde je stav Domovinskog pokreta bio jasan. Danas, da o nama ovisi opstanak ove vlade, evo potpisujemo ovog momenta, ne danas, prije godinu dana, nakon svih ovih afera sa svakom sekundom, sve više. Znači, mi nemamo jedne dileme, treba li ova vlada opstati. Ovdje govorimo parcijalno o poruci ljudima u Petrinji, što nam je pragma, što nam je u dosegu, u obuhvatu realno. Što da kažem ljudima u Petrinji? Da ćemo mi doći, da ću doći ja i da ću obnoviti kuće. Pa sve u redu, imam dobru volju, ali kako? Nemam ovlasti. Gospodin, novi ministar ih ima, barem formalno ih ima. I to je ta priča.